Prospero je elitna adresa agroturističkog smještaja i dnevnog boravka sa obrocima. OPG, naš domaći subjekt koji nudi hranu proizvedenu na organski način, poziva da nam dođete u Kreševo gdje možete uživati u raznolikostima turističke ponude. Dostupni smo na saobraćajnici koridora 5C. Izvolite, dođite, posjetite nas, ponesite bicikle, ponesite udobnu obuću, ovdje ćete planinariti, uživati u blagodatima prirode, povijesti, a čarobni zaselak Vranci će vam ispričati svoju povijesnu priču o prvom rudniku u Bosni i Hercegovini i proizvodnji metala, od kojih je najznačajniji danas kao suvenir ostao relikvi, ponosni suvenir Kreševa, a to je kovano jaje.